Ćao ljudi. U prošlom tutorialu znači naučili smo kako koristiti Active Recorder i napravili smo korisnik klasu neku za korisnike. Znači ovo se zove user SQL ili SQL, kako god vi zovete to. I to će nam biti dovoljno za radnje koje radimo sa korisnicima, tako da jedno što nam treba je klasa, odnosno objekt koji pristupa na bazu i vraća neke njegove informacije. Iako smo naravno mogli definirati samo user SQL kao model za pristupanje bazom i onda još jedan user koji će biti kao kontroler ili nešto, gdje će se spremati još različite funkcije uz koje koristimo i klasu za spajanje na bazu. Ali dobro, to je sad malo duža priča i to ćemo sigurno koristiti u ostalim klasama, ali ajmo sad napraviti sljedeće. Sad kad smo napravili za korisnika, ajmo napraviti još jedan objekt koji će biti vezan uz session. Znači staviš session, to smo naučili u prošlom tečaju gdje smo učili osnove PHP-a, da je to jednostavno to su jednostavno podaci koji se spremaju na server i time nam se omogućava da ne moramo pretraživati cookie ili nešto, nego jednostavno vidimo da li postoji taj session, ako postoji analogiran, na primjer, ako ne postoji nije i slično. Ajmo to i napraviti. Znači, ajmo podići malo i napravit ćemo novi file. Pa možemo i ovaj odmah biti najnoviji u includenom, znači includes folderu. Napravit ćemo file koji ćemo nazvati session.php. I nazvat ćemo naravno klasu session. I odmah ćemo i u tom failu startati, tako da uvijek imamo gdje god bili, ako inkludamo ovaj file, odnosno klasu, imat ćemo taj session. Pa ćemo lijepo reći session varijabla jednako je new session. I to je to. Možemo ovako. I s tim smo riješili stvar. A sad, znamo kako session se starta, se session start. I mi ćemo jednostavno napraviti. Znači imamo public function, 2 underscore i construct. Što je jedna od funkcija koje svaki objekt ima, to su već definirane i one se rade, znači ukidaju se kad se nešto dogodi, na primjer construct je kad se napravi objekt. I šta je nama tu potrebno? Jednostavno session start. I to je to. To je sve što nam je potrebno. Sad kad mi pozovemo ovaj file, mi imamo startani session. Ali dobro. Ovo nas ne veže ništa direktno uz jednog korisnika koji je tada na sajtu. Pa moramo još napraviti dodatne mogućnosti. Znači moramo vidjeti da li je korisnik logiran i moramo imati informaciju koji je to korisnik. Znači to će biti neka varijabla logged in i nekakav user ID. Sad, logged in ćemo staviti da bude private, dok ovo ćemo pustiti da bude public. Zato jer private ćemo staviti čisto zato jer želimo da taj session, odnosno te varijable unutar budu direktno vezane na session, znači ne možemo pristupati
vanjskim nekim funkcijama, da li logiranje slično, jer što iskoristiti samo ovaj session. I ovdje možemo reći this logged in. To na primjer napravit ćemo jednu funkciju koja će upravo ovo čekirati da li je taj korisnik logiran ili nije. Pa možemo to napraviti. To će biti private function logged in. I sve što ćemo ovdje raditi, na primjer pozivat ćemo session i reći ćemo if is set session user id i ovdje možemo odmah logged in staviti false prvo. Ako je setiran, znači da this user id jednako je session user id i logged in je true. Ako nije, unsetat ćemo user id, a logged in će biti false. Ako vidite možda grešku sad što sam napravio, a to je ovo. Znači moramo varijablama pristupiti, odnosno atributima moramo ovako pristupiti. I makar ovo logged in, ali ništa nam priše ne govori to šta to znači, pa ajmo mi to preimenovati u check login. Tako točno znamo da ta funkcija jednostavno čekira login. I to je to. Ok. Dalje, što će nam biti potrebno jeste imat ćemo opet neku public function možda, koju ćemo nazvati is logged in. I ona sve što će raditi je returnat će this logged in. I to je to. Znači ovo će biti funkcija s kojom mi provjeravamo da li je korisnik logiran ili nije. Kako bi mogli se uopće logirati, naravno, jer ovo nas ne logira, check login samo provjerava da li to postoji, moramo imati takvu funkciju. Pa ajmo to napraviti. Znači public function login i tu ćemo mi dobiti jednog usera iz baze i reći ćemo login if, znači ukoliko postoji user, ti lijepo meni onda daj this user id jednako je session user id i jednako je user id. Sad ovo je možda malo zbunjujuće. Znači mi jednostavno setiramo ovo sa ovim, a ovo setiramo sa ovim. Odnosno ovo i ovo dobit će istu vrijednost i to će biti user id. Ukoliko se sjećate preko active recordera, kao kod usera, mi smo pristupili njegovim poljima ovako. Kako tu, ovo će biti neki naš user koji će biti upravo tako dobiven preko SQL-a i active recordera, on ima polje ID i tako ćemo mi pristupiti. I to je to. Riješena stvar. I što još moramo ovdje staviti? Da je this logged in true. I to je to. Naravno, sad ako imamo login, moramo imati logout, pa ćemo napraviti logout. Znači, logout i tu jednostavno imamo unset session znači jednostavno briši mi sve to, neka to više ne postoji. Znači imamo this user id i this logged in, naravno je false. Ok, znači šta smo sad napravili? Dobili smo
napravili smo jednu klasu, objekt session, koji ima atribute da li je logiran neko i tko je to logiran. Preko ID-a. Kada startamo, on napravi this check login. To je ova to funkcija. Ukoliko je setirano, znači user ID, ukoliko postoji, namjestim je ovo dole. Ako nije, maknem. Onda imamo za provjeru da li logira neko. Imamo ovo tu i imamo login. Ako dobijemo usera, daj mi ovo i logout. I to je sve što je nama u biti potrebno. Sada kada imamo to sve napravljeno, cijeli objekt za session i ovdje startan, možemo i početi koristiti. No to ćemo napraviti u sljedećem tutorialu.